Martin Raguž. Pa evo, danas nećemo o politici, nego ukratko ću ga zamoliti da nam iznese svoje dojmove vezano za sajam, za njegovo jedno viđenje, za cjelokupni dojam. Pa evo, hvala vam na razgovoru. Znači, ja sam danas tu isto pokušao biti ne toliko u fokusu politike, došao sam sa svojom suprugom, sa prijateljima i mogu reći zaista da se lijepo osjećam. Prvo je lijepo što možete komunicirati na jednom mjestu sa puno dragih, važnih ljudi koji se bore na svoj način i da nastupe na gospodarski način, komunikacijski i svaki drugi. Vidimo i međunarodne dužnosnike. Danas sam se sreo tu i sa američkim veleposlanikom koji je oduševljen ovaj sajmom. Mislim da sajam iz godine u godinu dobiva na prepoznatljivosti, na funkcionalnosti i na porukama. Dakle, postaje regionalni forum za gospodarske i druge inicijative i šansa, dakle, da naš prostor, ne samo regija Hercegovine, nego i šire, dobije na afirmaciji i na afirmaciji potencijala gospodarske, ali i ljudskih i komunikacijskih. I u tom smislu mislim da svake godine atmosfera se bolja. Stvarno se danas lijepo osjećam, evo, gdje god dođete, ljudi vas dočekaju otvorene duše i srca, pokušavaju prezentirati ono što rade, ali ispostaviti jedan komunikacijski most. Mislim da je najvažnija stvar s ovog sajma jeste u stvari jedna komunikacija i pozitivna. Nisam osjetio nigdje negativnu energiju. Dakle, mi u politici i neću u politici bi trebali prepoznati značaj ovakvih manifestacija i stvarati političke pretpostavke da se to što se kao potencijal nudi deblokira, jer je sad uglavnom blokirano, nažalost, negativnim političkim odnosima. Što se vas osobno najviše dojmilo na sajmu? Pa ja moram reći, dakle, da sam ja fan Hercegovine u autentičnom smislu. Probao sam maslovo ulje iz Utova, koje je dobilo drugu nagradu u Italiji na jednom od najprestižnijih svjetskih testiranja. Zatim, svi ti naši vinari iz godine u godinu podižu razinu kvalitete i dostižu u ovom trenutku, rekao bi, najmanje evropsku razinu kvalitete. I način na koji ljudi dolaze na ovaj sajam me fascinirao, jer dolaze sa pozitivnom energijom i porukama. Evo, te 3-4 stvari. Sad sam tek došao i nastojat ću dalje da sagledam šta je sve ponuda ovog sajma. Nisam puno vremena, dakle, do sad proveo, ali to su neke prve impresije i gostoprimstvo ljudi. Gdje god dođete, dakle, ta otvorenost, mislim, izuzetno visoko. Dobro, hvala vam u svakom slučaju na srdačnosti. Hvala i vam.